Dragi gledatelji, dobra vam večer. O stanju prometnica na području nekoliko županija, među ostalima i Zagrebačkoj, govorilo se na regionalnoj konferenciji za bolju prometnu povezanost. Sudionici panela na konkretnim su primjerima svojih županija upozorili na aktualno stanje. Gospodarski napredak kroz bolju prometnu povezanost, odnosno strategija razvoja županijskih cesta u svrhu decentralizacije i razvoja regija, bila je glavna tema regionalne konferencije Zagrebačke županije kao dio projekta Poslovni uzlet. A koliko su zapravo opterećene županijske i lokalne ceste, upozorio je župan Stjepan Kožić. Temeljem mjerenja 4457 vozila na dan prosječno kroz godinu, a recimo na državnim cestama je to 3700 i nešto vozila, dok je na ostatku županijskih cesta u Republici Hrvatskoj, znači kod ostalih županija negdje 2620. Kožić je upozorio, ako ne dođe do sustavnih promjena, stanje će biti još gore, jer prihodi županijskih uprava za ceste idu dolje, a troškovi održavanja rastu. Onaj dio koji je bio prihod, a to je trošarina od litre benzina, koja je bila 10 lipa po litri goriva, ona je praktički ukinuta i onaj iznos od 240 milijuna spao je na nulu, a i ostali izvori prihoda, to je ono što ide kroz ministarstvo resorno, je također smanjeno, tako da referentna godina, recimo 2003. kad je ukupni prihod bio 1.250.000.000 milijuna kuna, je 2016. iznosio svega 780 milijuna. To vam sve govori. Temeljem naknada županijski ŽUC-u prihoduje oko 63 milijuna kuna, no dodajmo kako je županija prije 2 godine digla kredit od 50 milijuna kuna za sanaciju kritičnih dionica, a godišnji anuitet iznosi oko 8,5 milijuna kuna. No tu je i trošak zimske službe, koji godišnji iznosi oko 15 milijuna kuna. Te dvije stavke su vam više nego trećina ukupnih prihoda. E sad, što ćete onda kroz redovno održavanje, pojačano održavanje, klizišta, nova izgradnja, što vam ostaje? Vrlo malo ili nimalo. Znači, ovakav sustav dalje ne da nije održiv, stvorit će katastrofu županijskih i lokalnih cesta, i ako se nešto ne dogodi u smislu povećanja izvornih prihoda, bojim se da neće biti dobro. O stanju županijskih i lokalnih cesta govorili su i župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren i župan Osječko-baranjske županije Ivan Anušić. A svi su se složili u jednom. Stanje na cestama uvijek može biti bolje. Hrvatska ima vrlo dobru razvijenu mrežu autocesta i autoputeva, ali županijske ceste su na neki način negdje ostale u nekakvom međuprostoru. Ne financiraju se dovoljno od strane centralne ministarstva. Pali smo sa 1.250.000.000, čini mi se, na 730. Dolaskom ministra Hajdaš Dončića sada je to vraćeno na 900 milijuna kuna, ali da bi mogli funkcionirati kako treba, procjeni su da nam treba oko 1.500.000.000 da bi mogli održavati i držati standard tih cesta na jednoj razini koja je zadovoljavajuća, ne samo prometno, nego sigurnosno. Naš ŽUC u 2012. imao proračun 38 milijuna kuna, da je prije godinu i pol to spalo na 23, onda sam time sve rekao. Srećom nismo kreditno zaduženi jer smo otplatili taj kredit. Sada smo ponovo, dakle, dodatnim sufinanciranjem ministra i ministarstva prometa došli negdje otprilike na tu razinu, a vjerujem da će ova rasprava i zaključci koje ćemo danas ovdje donijeti ići, dakle, kao doprinos tome da se shvati problematika lokalnih i županijskih cesta, jer to je zapravo u sustavu sveukupne mreže najveći, dakle, dio prometnica u Hrvatskoj. Preko 18.500 kilometara hrvatskih cesta je pod upravljanjem naših ŽUC-eva i ja vjerujem da to netko ko je za to zadužen shvaća. Inače, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković početkom prosinca donio je odluku o dodjeli dodatnih 100 milijuna kuna ŽUC-evima za održavanje, rekonstrukciju i građenje županijskih i lokalnih cesta. Županijskoj upravi za ceste Zagrebačke županije dodijeljeno je 2,5 milijuna kuna. Nakon određenih analiza koje su čak i u Ministarstvu prometa, mora i infrastrukture rađene, rečeno je da nakon intenzivne gradnje autocesta, rekonstrukcije državnih cesta, da sad treba doći na red županijske i lokalne ceste. Evo, ja se nadam da će biti tako.
U sklopu regionalne konferencije održana je i panel rasprava Razvoj i perspektive gospodarstva te povećanje zaposlenosti u Zagrebačkoj županiji. Uvodno su o stanju gospodarstva na području županije i realiziranim projektima kroz županijsko i financiranje iz EU fondova govorili pročelnici za gospodarstvo i fondove Europske unije Damir Fašajić i Velimir Kokot. Najveći grad u Zagrebačkoj županiji, Velika Gorica, na blagdan Svete Lucije proslavio je svoj 23. rođendan. Na svečanoj akademiji nazočili su brojni uzvanici, a među kojima je bila i sama predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Svečanom sjednicom grad Velika Gorica proslavio je svoj 23. rođendan i blagdan svoje zaštitnice Svete Lucije. Ovo je bio pravi trenutak da se rekapitulira sve što je napravljeno u protekloj godini. Kompleks Banzena, dakle, koji smo otvorili prije nekoliko dana, mislim da je u komunalnom smislu najveći projekat i objekat i najskuplji. Međutim, ima tu i drugih projekata, dakle, koji se tiču i našeg gradskog stadiona, rotora, dakle, nekih cesta, ali i stvaranje podloga i temelja za budući razvoj koji će se tek vidjeti sljedećih godina. Započela je aglomeracija, povećali smo plaće, dakle, svim zaposlenicima u gradu, dakle, mislim da smo i jedan kvalitetan socijalni partner i nastojali smo, eto, opet smo osigurali besplatne udžbenike, nastojali smo i kućnim budžetima, dakle, dati jedan novi doprinos na način da nije život ovdje skuplji, a da budu ljudi zadovoljni. Eto, ja mislim da onako otprilike da smo na dobrom putu i treba samo nastaviti raditi. Dan grada Goričanima je čestitao i predsjednik gradskog vijeća Neven Karas, koji je poručio: mi koji smo izabrani i gradonačelnik i gradski vijećnici, da ćemo i u budućnosti činiti sve što možemo i sve što je u našoj moći da svim našim sugrađankama i sugrađanima osiguramo što bolje uvjete života i što ljepši život u našem gradu, našoj Velikoj Gorici. Župan Stjepan Kožić rekao je da je Velika Gorica danas poželjno mjesto za život, posebno za mlade. Svim žiteljima grada čestitke za njihov dan, čestitke i povodom blagdana Svete Lucije. Jasno, grad Velika Gorica je najveći grad u Zagrebačkoj županiji, on je peti grad u državi po svojoj veličini. Zadnje vrijeme je stvorio uvjete da ljudi žele doći živjeti i raditi u gradu Velikoj Gorici. Zato čestitke gradonačelniku i njegovom timu za sve ono što su učinili da stvore takve uvjete u gradu Velikoj Gorici. Napredak koji je ostvaren u petom po veličini gradu u Hrvatskoj pohvalila je i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Posebno mi je zadovoljstvo danas opet biti s vama. Prije dva dana nazočila sam, imala sam tu čast nazočiti svečanom događaju otvaranja gradskog bazena ovdje u Velikoj Gorici. Događaja koji će zasigurno obilježiti kroniku života i dostignuća Velike Gorice u 2018. godini. Brojem stanovnika najveći grad u županiji, Velika Gorica, to je i po gospodarskim pokazateljima. Dovoljno je reći da je prva u županiji i deveta u Hrvatskoj po broju poduzetnika, a prosječna plaća veća od prosjeka u županiji i državi. Oko 85% ljudi zaposleno je u privatnom sektoru, što govori o odličnoj poduzetničkoj klimi koja je ključ uspješnog razvoja svakog kraja. Svečana akademija bila je prilika za dodjelu javnih priznanja grada Velike Gorice. Ispred laureata zahvalio se Ivan Jurkin, dobitnik nagrade za životno djelo. Današnje priznanje nije nagrada samo nama, nego i svim djelatnicima koji su nam pomagali u svemu. To je nagrada svim volonterima, ali i našim obiteljima koji su stali iza nas. No, ja mislim da je Gorica nama više dala nego što smo mi dali Velikoj Gorici. Radimo u prekrasnom gradu. Da smo ponosni na stari turopoljski hrast. Da smo ponosni na turopoljske ljepotice smještene u pitomom pejzažu valoviti vukomeriških gorica. Pričat ćemo da smo ponosni na turopoljsku posavsku ravnicu, turopoljski banderi, drvene turopoljske iže, ali smo najviše ponosni na dobre i plemenite ljude turopoljske grude. Zagrebačka županija ima novu vinsku kraljicu.
Tko je ona i koji će joj biti glavni cilj kao glavnoj promotorici županijske i hrvatske vinske kulture, vinogradarstva i vinarstva, doznajte u prilogu koji slijedi. Mateja Hercigonja iz Pušće nova je vinska kraljica Zagrebačke županije za 2019. godinu. Lentu je novo izabranoj kraljici uručila zamjenica župana Zagrebačke županije Nadica Žužak, a krunu joj je predala dosadašnja vinska kraljica Lucija Fabek. Ja sam sigurna da će kao i dosadašnje vinske kraljice dobro predstavljati kako vina, tako i gastronomsku ponudu, a onda i turističku ponudu Zagrebačke županije i da će dužnost vinske kraljice obavljati na ponos svih nas, prvenstveno onih koji su je birali. Vi znate da vinska kraljica nije zapravo klasični izbor ljepote, biramo djevojke po osobnosti, po znanju o vinu, djevojke prolaze i testiranja i usmena i pismena i to je zapravo garancija da će promocija i vinogradarstva i vina Zagrebačke županije, prvenstveno naših robnih marki Kraljevine, Zeline i Portugica, biti na visokoj razini i da će cjelokupna Hrvatska, one koji još ne znaju, saznati za ta vina, pa onda i šire. Vinska kraljica svojom osobnošću simbolizira županijsku i hrvatsku vinsku kulturu, vinogradarstvo i vinarstvo. A evo kako je i novu kraljicu opisao županijski pročelnik za poljoprivredu Josip Kraljičković. Vrlo djeluje samozatajno, ali ipak sa dosta samopouzdanja u prezentaciji sebe i vina. I ono što daje dodatno joj prednost, a to je da ima vinograd i proizvodi vino njezina obitelj i ona. I to je možda dodatni motiv. I evo na samom ocjenjivanju, odnosno izboru, ja sam pitao, je li vi stvarno želite biti? A ona je tako lošno, da, ja želim biti i pobijediti. I to je ono što držim da je važno, to je jedna samouvjernost i želja da prezentira i svoje vinorodno područje, vinare, sebe i cijelu Zagrebačku županiju. Inače, Mateja je 22-godišnja studentica treće godine menadžmenta u kulturi. Njezina obitelj bavi se uzgojem grožđa i proizvodnjom vina u Zaprešićkom vinogorju već cijeli niz generacija. Imamo otvoren OPG Mateja Hercigonja, otvoren je od moje 18. godine. Bavimo se proizvodnjom i prodajom vina, graševine, rajski lizlik, zeleni silanac i crni pino. Kroz nekih 15 godina nadam se da ćemo proširiti svoju proizvodnju i da ću otvoriti svoju malu vinariju. A evo i što je novoj poručila dosadašnja vinska kraljica. Da što više iskoristi svoju krunu, znači da komunicira s ljudima, da obilazi sajmove, obilazi manifestacije, da uči od vinara, što mislim da će njoj jako puno pomoći u njenom poslu i na kraju da bude otvorena za sve izazove koje će kruna donijeti. Inače, za prvu pratilju izabrana je Ada Puntarić iz Graberija Ivaničkog, a za drugu pratilju Andreja Grdović iz Grdanjaca. Ovaj projekt Zagrebačka županija provodi još od 2002. godine, a najveći uzor su im kolege vinari iz Slovenije. Vrlo su dobro prihvatili vinari i obitelj kraljice i kraljice. To su djevojke se kasnije oživjele u ulogu kraljice, da je bilo ono baš, su se trudile da što budu bolje osobno i da bolje predstave vinare i vinorodno područje. Na taj način su stjecale iskustva, ali su upoznale neke nove ljude, vinare i drugih područja i držim da je bilo korisno i za njih, a postati za naše vinare i naše vinorodno područje. Svečanost krunidbe popraćena je promocijom 7 najboljih vina sorte Portugizac Crni, nedavno revitalizirane udruge Portugizac Plešivica. Ova godina je bila dobra berba, čak i preobilna, ali nije se to previše, kako bih rekao, odrazilo na da je kvaliteta lošija nego prošlih godina. Kvaliteta je dobra, vino je fino, lijepo, ljupko, lagano, upravo traži da se pije. Nekada se pilo mlado vino u Zagrebu jako puno i mi, naša udruga, želi da bi se to ponovilo. Htjeli bi prezentirati Zagrepčanima to što mi imamo na Plešivici, kako bi eto ponovo se počelo piti kao i nekada. Prema izboru vinskih kraljica Zagrebačke županije, šampionom prvog ocjenjivanja ove udruge proglašeno je vino Franje Gregorića, berba iz 2018. godine.
Na samom smo kraju još jedne kalendarske godine, pa su se tako članovi Skupštine zajednice udruga umirovljenika okupili u prostorijama Zagrebačke županije kako bi sumirali godinu. Na samom početku Skupštine pozdravio ih je i župan Stjepan Kožić. Moram reći da su umirovljenici aktivni i ove, ali i svih proteklih godina, i to izuzetno, da imaju niz projekata i programa i da mi maksimalno opet u okviru mogućnosti proračuna svake godine izdvajamo dio sredstava koji je na razini od negdje 1.100.000 kuna i to je već 10 godina tako. I planom proračuna ili proračunu za iduću godinu također smo planirali taj iznos. Dok nas županija tretira ovako i dok nam pomaže, mi možemo i ovako funkcionirati, bez toga sigurno ne bi funkcionirali, jer jednostavno stvar je u tome da imamo županijske susrete koji koštaju skoro 200.000 kuna, imamo dan starih osoba koji obilježavamo, imamo jedan izlet i jednu edukaciju na terenu tokom godine. Ljudi su zadovoljni, uglavnom zadovoljni su i naši članovi, bar se to vidi po onim susretima kad se održavaju, gdje ljudi teško ih dobiš da dođu, ali još teže da odu doma, kad se razvesele, raspričaju, raspjevaju i to je to. I u nadolazećem razdoblju udruga umirovljenika nastavit će sa svojim radom. Tu je 28 udruga, normalno 9 gradskih i 19 općinskih. 22.000 ljudi, to već znamo svi, možda bude ovu godinu više, možda bude koji manje, ne znamo, da napravimo popis. Novih penzionera ima sve manje, makar se piše o novim da ih je sve više, ali ti novi se neće ih znamo članivati, oni su premladi za našu generaciju. Župan Kožić zahvalio im je na svemu onome što su kroz svoj aktivan radni vijek pridonijeli razvoju županije i Hrvatske u cjelini. No, status mislim da i ovog časa, ali dosta godina, nije adekvatan i da oni imaju mirovine koje nisu u najvećem broju primjerene troškovima života. Država, vlada, čini mi se da radi na određenom dijelu da se to popravi, čini mi se da je opet presporo i da neke stvari se trebaju dogoditi. Nadam se da će to tako biti, a mi ko županija opet u okviru naših ovlasti čini mi se da smo izuzetno prisutni. Po riječima umirovljenika oni su zadovoljni onom što mi činimo i evo, ja se nadam da će ta suradnja tako biti i u budućem vremenu. Članovi Skupštine raspravili su izvještaje o radu zajednice u proteklom mandatnom razdoblju i financijski izvještaj za 2018. te su donijeli program rada za razdoblje od 2019. do 2021. godine, kao i financijski plan za 2019. Male ruke županijskih zadrugara ponovno su bile vrijedne. U ovo predblagdansko vrijeme oduševili su svojim božićnim ukrasima, nakitom, slikama, prehrambenim proizvodima iz njihove kreativne radionice, a koje su predstavili na tradicionalnoj prodajnoj izložbi u prostorijama Zagrebačke županije. Obišao ih je i župan Stjepan Kožić. Ima baš puno krasnih predmeta koji svake godine, evo, je sve više i obzirom da je Božić pred nama i da ti predmeti će ukrasiti božićne jelke, a onda sigurno neki od njih bit će i na mojoj božićnoj jelci. Pa ja zahvaljujem djeci na kreativnosti. Želim da i dalje budu kreativni, dobri, da budu odgovorni, a da pored ovoga što rade, da i dobro uče. A evo, što su za ovu prigodu pripremili zadrugari iz Dugog Sela i što su nam to savjetovali pri kićenju božićne jelke? Možete ukrasiti svoje borove sa kuglicama koje smo radili, sa lijepim mažilčićima od šešera. Možete dati ove čestitke, možete kupiti anđelčeke od papira i možete kupiti vrećice s lavandama. U županiji djeluje više od 30 zadruga, a za ovu prigodu svoje proizvode predstavilo njih 14. Svi su bili željni i voljni doći i prezentirati svoje proizvode. Moram se pohvaliti da evo s današnjim danom Zagrebačka županija ima 33 učeničke zadruge, znači dvije više od zadnji put kako smo se vidjeli. Od toga su dvije zadruge pri srednjim školama, Dragutin Domjanić, Dragutin Stražimir i Ban Josip Jelačić.
a ostale zadruge su dvije u centru za posebne potrebe, za djecu s posebnim potrebama, ostale po našim osnovnim školama. A najnovija osnovana je učenička zadruga Ban, srednje škole Ban Josip Jelačić iz Zaprešića, koja djeluje čak u 9 sekcija. Tu su nam evo danas frizeri koji vam mogu nuditi uslugu frizura, kozmetičari koji rade masaže u ruku. Baš smo nekako ponosni evo da i srednjoškolci mogu sudjelovati ovdje, da možete vidjeti što nudimo. Biti član učeničke zadruge sve je samo nedosadno, potvrdili su nam mali zadrugari, ali i njihove voditeljice. Volimo biti u zadruzi zato što svaki put je nešto zabavno, zabavljamo se i radimo jako zabavne stvari. U školi postoji jedan prostor koji je nekakav kreativni prostor za keramičku radionicu za izradu sapuna i djeca vam vole često pobjeći tu, odmaknuti se malo školskih obaveza, gimnazijalci naročito imaju jako puno predmeta i onda unutar tog radnog dana od 7 sati naći nekakvu oazu u kojoj mogu biti kreativni. Zagrebačka županija svoje učeničke zadruge prati u stopu, pružajući im veliku podršku. Tako je u proračunu za iduću godinu za rad zadruga osigurano 140 tisuća kuna. Prije svega se zahvaljujem njihovim mentorima koji na određeni način im pomažu da budu i kreativni, da im objasne tehnologije i da ih prije svega uče odgovornosti, radu, disciplini, a mislim da je to bitno kroz život, iako bi mnogi rekli da su vremena kad to i nije baš na cijeni, ali ja uvijek govorim da i morat će doći takva vremena jer bez toga neće biti ni dobre države, ni dobri firmi, ni puno nekih udruga, institucija ako to ne budu kriteriji. Još malo ćemo ostati u blagdanskom raspoloženju uz prigodne čestitke župana Stjepana Kožića i predsjednika skupštine Damira Mikuljana. Poštovani žitelji Zagrebačke županije, na kraju smo još jedne kalendarske godine. Iza nas je 12 mjeseci predanog rada, 12 mjeseci brojnih događanja koji su obilježili ovu godinu koja nam izmiče. Otvorili smo 3 škole, obnavljamo energetski ispostave domova zdravlja. Otvorili smo ULO hladnjaču uz distributivni centar za voće i povrće, jedinu takvu u ovom dijelu Europe, ona koja nije u vlasništvu trgovaca. Moram reći da smo u prvih 5 županija po iznosu povlačenja sredstava iz EU fondova, da dajemo potpore za novorođenčad, dajemo stipendije za đake i studente, ali osigurali smo 12 milijuna kuna iz proračuna za udžbenike osnovnoškolaca. Evo i tako mogli bi nabrajati još niz stvari, ali ako bi se nekako željeli prisjetiti jednog događaja koji ili na koji smo najponosniji, rekao bi da je to povećanje zaposlenosti u Zagrebačkoj županiji, a to je najveće od svih županija u Republici Hrvatskoj. U ime Zagrebačke županije i u svoje osobno ime želim čestitati sretan Božić i zdravu i uspješnu 2019. godinu. U očekivanju smo Božića i nove 2019. godine. Evo svim vjernicima, bez obzira da li taj Božić slavili prema julijanskom ili gregorijanskom kalendaru, želim čestiti blagoslovljen Božić. Svim stanovnicima Zagrebačke županije preporučam i želim da u ova vremena umjesto skupih poklona daruju sebe. I to upravo onima kojima nisu bili dostupni cijele godine. Posebno im stavljam na um i srca da budu sa svojim najbližima i najmlađima. Djeca su i mladi su svjetlo svijeta i provedite svaki trenutak s njima jer oni su naša budućnost. Onima koji su pošli u potragu za poslovnom prilikom i poslom i nalaze se van domovine, želim da sreću, sigurnost i posao nađu ovdje među nama i da budemo zajedno.
Onima koji to još nisu učinili, koji nisu našli posao, želim u novoj godini da ga nađu i ostvare svoju poslovnu priliku i šansu. Naravno, svima vama želim sretnu i uspješnu, ali i zdravu, novu 2019. godinu. Ovim se čestitkama pridružuje i cijela ekipa produkcije. Želimo vam sretne i ugodne nadolazeće blagdane. Gledajte nas u posljednjoj ovogodišnjoj emisiji već idućeg četvrtka. Doviđenja.